Gost emisije Intervju 20 u srijedu 31. avgusta je premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković. Nijedno igralište još park nije preuzeo. Da li ste razočarani? Prije svega, Konaković, nijedno igralište na kantonu Sarajevo park još uvijek nije preuzeo da održava. Nemaju informaciju da li su uklonjene neispravne, dakle sprave koje su tamo bile. Čekaju da općine zajedno s njima u komisijama, samo su dvije općine odgovorile na to, obiđu teren. Vrlo sporo to ide, djeca su nam još uvijek nezaštićena. Apsolutno. Nažalost, pa je tu cijelu priču pokrenula ta strašna životna priča da smo izgubili život jednog dječaka na igralištu. Dakle, tu su vrlo jasne nadležnosti. Dakle, igralištima, parkovima, javnim površinama u kantonu Sarajevo gazduju lokalne zajednice. Koliko ste razočarani ovim podatkom? Donesete uredbu i onda čekate koliko ćemo čekati? Godinu da se nešto pokrene? Nećemo sigurno čekati godinu zato što nakon ovih informacija onda obično i ministri i premijeri prionu, radimo pritisak na ljude koji implementiraju te odluke. Dakle, to je jedan prostor i to je taj spori administrativni aparat. Eto, tu možemo se pozvati na svijest ljudi koji tamo rade. Nekad mi dođe da se zbog nekih ljudi koji su članovi stranke Demokratske akcije obnašali su funkcije odgovorne i u kantonu Sarajevo i na višim nivoima vlasti, izvinim građanima kantona, ko što mi je jedan moj prijatelj nekad sugerisao, nekad me sramota što pojedinci pripadaju istoj političkoj partiji kojoj pripadam ja. Ovo na račun SDA, što ste rekli, ne plašite se da ćete imati posljedica zbog toga? Nikad nisam imao posljedica. Moj status Stranke demokratske akcije uvijek bio pomalo buntovnički. Ja sam u prošlom mandatu kao zastupnik djelovao onako kako nam se čini da je ispravno, ne onako kako bi nam eventualno neko od šefova naložio. Koliko korupcije ima, što mislite? Mnogo. Dakle, mnogo. Na svakom je dijelu sistema, u svakoj je pori društva. Intervju 20 na BHT1 u 21:15.